arhitekt iz Mostara koji cijeli život ne pušta kist iz ruke. Tako najjednostavnije možemo predstaviti svesranog Marina Topića kojeg sasvim zasluženo ubrajamo u red najznačajnijih likovnih umjetnika u Bosni i Hercegovini. Rođen 1957. godine, ljubav prema zavičajnim i religijskim motivima Hercegovine desetljećima vjerno prenosi na slikarsko platno, koristeći se umjetničkim pravcem hiperrealizmom, kojim ostavlja dubok, trajan pečat na sve ljubitelje njegovog umjetničkog opusa. U svojoj maloj radnoj sobi, daleko od znatiželjnih pogleda, uvodi nas u svoj svijet u kojem nastaju vrhunska ostvarenja koja krase prostorije mnogobrojnih domova od Bosne i Hercegovine do Amerike. Posjetili smo ga u žaru oslikavanja mostarskih platana. Malo sam na početku možda svoje karijere, pri 40 godina, da vam sad slik, radi ove platane mostarske koje su stvarno jedan veliki estetski, preljepi znak mostar. Radio se i gole, u, u, bez lišća, u, u zimskom periodu. Puno je lakše nastik. A sad sa lišćem otvorila se jedna krasna tema. Ja sam tek uradio ovoj treća iz toga ciklusa. Trebalo bar jedno, jedno 30 do 50 u platana plata na formata da bi se moglo reći o tosti i platani. Promatrajući njegova dijela, nadrealno dočarane ljepote Mostara i Hercegovine, ne možete, a da se ne zapitate, je li riječ o fotografiji ili rezultatu rada s kistom. Iako je cijeli život posvetio slikanju, Topić ima i neostvarenih dijela, jer, kako kaže, malo je vremena za ostvarenje cjelovite, beskonačne inspiracije. Mi Hercegovini jedan put križak koji je Hercegovac, ali u klasičnom smislu, jer kad se to radilo, kad je bila renesansa, pa sve do baroka i da ne kažem u 19. stoljeću neoklasicizam, mi smo bili pod tuđinskom vlašću, ovo osmanskom, jel? Gdje je bilo zabrajeno slikanje i da si imao pare i sve je bilo slikanje. Želio sam da napravim put križa, autentičan, kužiš naš hercegovački i još mnoge religiozne slike. Međugorje je centar svijeta. Uz poznate platane, Topić bojama smisleno, vješto i razigrano dočarava i druge hercegovačke motive poput neretve, šljunka, pijeska, šipka, a dragi su mu i mediteranski detalji kojima također poklanja mnogo vremena. Kada jednom upoznate Marina Topića, zavirite u njegov umjetnički svijet boja i detalja i jasno vam je da ste imali sreću jer ste upoznali čovjeka ne svakidašnjeg i iznimnog talenta. I